Predsjednik Mešejata islamske zajednice u Srbiji bio je gost tribine na Sandžak televiziji. On je tom prilikom govorio o svojoj posjeti Saudijskoj Arabiji, o projektima koji slijede, o jednom blistavom periodu za islamsku zajednicu kao i obnovi starog hamama. Muftija dr. Dudić je ovom prilikom istakao da su Ujedinjeni Arapski Emirati pomogli u realizaciji brojnih iftara ove godine od Sandžaka preko Vojvodine pa cijele Srbije. Sada je na red došao stari novopazarski hamam. Ja sam u razgovoru sa direktorijatem ministarstva, direkcije Vakufa Republike Turske još prije godinu dana otpočeo razgovore oko rekonstrukcije, imajući u vidu da preko 3 miliona dolara će koštati rekonstrukcija starog novopazarskog hamama. Sada su uključili i predstavnici TIKE i oni su u četvrtak boravili prošli četvrtak boravili u Novom Pazaru sa predstavnicima Mešihata i našim projektantima su dakle izišli na teren i ja očekujem, ako Bog da, da će vrlo brzo se početi sa izradom projekta i projektne dokumentacije i da ćemo, ako Bog da, koliko u ovoj godini otpočeti sa prvom fazom rekonstrukcije starog novopazarskog hamama. Nakon obnove stare novopazarske banje, ističe muftija dr. Dudić, na red je obnova starog hamama. Ovdje želim da istaknem da je da su Ujedinjeni Arapski Emirati pomogli kada su pitanju iftari na području Novog Sada sa skoro 2000 iftara i svakako dali su dobru donaciju u vidu hurmi za područje Novog Pazara i za područje dakle Novog Sada i svakako ne treba izbjeći iftare koje su organizirani u organizaciji naših međlisa, džematlija na području Priboja i drugih sandžačkih gradova. Dakle, ali sam namjerno imao potrebu da istaknem aktivnosti koje su realizirane za ugrožene ili za muslimane koji jako teško žive. Znate, kada se pojavite u velikom ritu gdje ljudi žive od danas do sutra, vi im priredite desetak iftara u toku mjeseca Ramazana, za njih je to pravo zadovoljstvo. Uvidjevši veliki značaj urađenog na polju islama od strane Mešihata islamske zajednice u Srbiji, ambasada Saudijske Arabije otpočela je razgovore sa predsjednikom Mešihata o izgradnji islamsko-kulturnog centra u Novom Pazaru. Imajući u vidu da nekoliko godina unazad realiziramo neke zajedničke projekte u saradnji sa ambasadom Saudijske Arabije, da je, kako sam istakao, došlo vrijeme da se počne raditi na velikom projektu islamskog kulturnog centra u Novom Pazaru pod imenom Kralja, kako smo podnijeli zahtjev, da u svim državama u okruženju su napravili velelepne islamske objekte, da je sada vrijeme da Novi Pazar dobije poklon od njih jedan islamski centar. Nadam se da ćemo u skorije vrijeme započeti sa realizacijom naših započetih razgovora. Buduća saradnja medija centra islamske zajednice i televizija iz Saudijske Arabije, uspjeh rada Centra za humanitarni rad Hajrat, još neke su od tema o kojima je govorio predsjednik Mešijata islamske zajednice u Srbiji.